Ordinacija HR je projekt na kojem se radilo 2 godine. Ideja ordinacije HR je zapravo bila nadomjestiti jednu prazninu koja nam se činila da postoji u javnom. Htjeli smo na jedno mjesto staviti sve informacije koje se tiču privatnog zdravstvenog sustava, dakle svih ordinacija, poliklinika, ljekarni, domova za starije i nemoćne, tako da primjerice ako te boli zub u 2 ujutro i ti si student iz Splita na Trešnjevci, da možeš jednim klikom vidjeti koje ordinacije stomatološke su ti dostupne na Trešnjevci, s kakvim aparaturama barataju, što nude, imaju li možda broj za hitne slučajeve i možeš li ih nazvati i na točno koji broj u 2 ujutro. To nam nije bilo dovoljno, onda smo proširili i mapu koja te vodi ulicama grada Zagreba, tako da točno možeš vidjeti na karti kako doći do te ordinacije. Proširili smo mogućnost da se vide i fotografije te ordinacije, njihovi uređaji, a u konačnici smo se odlučili i za video, jer je jako važno da ti se sam liječnik obrati i da osjetiš povjerenje. Ordinacija HR namijenjena je svakome tko zna hrvatski jezik. Meni je silno bilo važno da, obzirom sam i sama pacijent ponekad, se ne nađem u tekstu u kojem je šuma latinskih izraza ili stranih riječi. Htjela sam da netko sa mnom komunicira na način da nešto shvatim i da dobijem relevantnu informaciju. Imamo prilično širok krug onih kojima se obraćamo, a način na koji to činimo je da nastojimo da ne budemo pretjerano stručni. Moramo biti razumljivi i moramo biti od pomoći. Ordinacija HR se tretira kao zdravstveni portal, ali ona zapravo to nije. Ona je životna i kao takva zadire u niz kategorija koje smo mi odabrali s nazivima zdravlje, budi sretan, budi lijepa i zdravi tanjur. Možete otprilike pretpostaviti što se krije iza tog sadržaja koji je zapravo iznimno bogat. Ordinacija HR se može bok uz bok staviti uz bilo koji news portal u Hrvatskoj, jer dnevno izbacujemo 30 članaka, što je za bilo koji specijalizirani portal jako puno. I to je ono što su naši čitatelji već prepoznali i to je ono što cijene. Dakle, ordinacija je šarolika i po svojim sadržajima koje proizvode novinari portala, kojih sada, možete ih vidjeti, ima 4 kao stalnih suradnika, ali imamo i 30-ak vanjskih suradnika s kojima svakodnevno komuniciramo. Osim njih, tu su i kolumnisti na koje sam jako ponosna, niz ljudi iz javnog života, ljudi koji su stekli svojim radom ugled u javnosti, bez obzira jesu li vezani uz medicinu ili uz bilo kakvu drugu vrstu javnog djelovanja. Oni su svojim imenom i svojim radom na ordinaciji HR zapravo stali uz nas i na tome im hvala. Ordinacija HR već sad ima razvojni plan koji traje 5 godina. To može i našim čitateljima, ali i budućim klijentima, suradnicima zapravo značiti da smo mi portal u konstantnom razvoju. Sve ono što vidite danas na ordinaciji HR možda već sutra će izgledati drugačije ili upotpunjenije. U svakom slučaju, razvoj je strateški jedna od najvažnijih stvari u ordinaciji, zbog toga smo izdruženi s jakim partnerima, to je jedna od najjačih tvrtki za održavanje i razvoj portala Web Burza, s kojima imamo dugoročne i lijepe planove. Kad je riječ o reakcijama na izgled i sadržaj ordinacije HR, malo me i sram, zato što su to redovito komplimenti, to isključivo na izgled i funkcionalnost stranice i na besprijekoran sadržaj, na čemu mogu zahvaliti svojim kolegicama, novinarkama koje vrijedno rade na sadržaju svaki dan. Prepoznavanje od strane struke iskreno nismo očekivali uopće, pogotovo ne u prvoj godini poslovanja, ali se upravo to dogodilo. Već nakon mjesec i pol dana ordinacija HR osvaja 2. mjesto kao najbolji web portal u Hrvatskoj, a prije nekoliko sati smo primili radosnu vijest iz Srbije da smo tamo proglašeni najboljim portalom u kategoriji online magazina i upravo se spremamo na put, idemo u Beograd po svoju nagradu. Osim po bogatom sadržaju, ordinacija HR je izuzetno važna upravo zbog svog adresara koji je koristan našim čitateljima prije svega, a nama je izuzetno važan zbog toga što već danas adresar bilježi preko 7.500 liječnika koji se u njemu mogu pronaći. Tendencija je zapravo da naši agenti na terenu koji svakodnevno obilaze privatne liječničke ordinacije diljem Hrvatske, da ordinacija HR postane relevantno mjesto gdje ćete moći saznati točno za baš sve jednog privatnog liječnika, ljekarnu, polikliniku ili bilo što treće što spada u kategoriju zdravstvene usluge upravo na jednom mjestu, a to je adresar ordinacije HR.